Poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti. Nastavlja se štrajk zdravstvenih djelatnika, radiologa, laboranata i vozača saniteta, okupljenih oko sindikata Zajedno. Traže povećanje plaće za najmanje 20% i izmjene uredbe o koeficijentima. Ispred svojih ustanova jučer su izišli predstavnici sindikata iz KBC-a Zagreb, općih bolnica Šibenik i Zabok, te predstavnici novogradiškog saniteta. Dok novogradiški sanitet štrajka, njihove radne obaveze preuzeo Županijski zavod za hitnu medicinu. Evo što su Novoj Gradiški poručili javnosti. Krenuli smo sa štrajkom. Razlog je uredba o koeficijentima koja je donesena još u trećem mjesecu. Mi smo vidjeli odmah da u toj uredbi nešto ne štima. Međutim, tražili smo nekoliko puta da se ta uredba ili promijeni ili da se dogovorimo šta ne štima pa da se korigira. Međutim, sluha nije bilo. Čovjek u sanitetu, vozač, ako radi 8 sati, njegova plaća je 1106 eura sa prevozom i minulim radom. A ovaj čovjek koji ću vam listu pokazati ima 40 godina radnog staža. Znači on dobije 200 eura na minuli rad i dobije 90 eura prevoza. I sad odbite od ovih 1106 eura, znači njegova je plaća 900 eura. U štrajku su i zaposlenici u Novogradiškoj općoj bolnici, no ipak u nešto manjem broju pa se radi svi bolnični službi, tamo trenutno odvija po uobičajenom rasporedu. Štrajk je najavilo 11 zaposlenika. Za razliku od stanja u velikoj većini općih bolnica diljem Hrvatske, u Novoj Gradiški nije bilo odgađanje bilo kakvih postupaka niti zahvata za pacijente. Ja nisam, evo, u ured niko nije došao sa bilo kakvom zamjerkom, ni od pacijenata, niti od djelatnika, tako da sve funkcionira kao normalno. Građani Slavonskog Broda i dalje udišu najlošiji zrak u Hrvatskoj, ali i Europi. Već 24. dan zaredom mjerne su postaje za kakvoću zraka u crvenom, a katkada i ljubičastom, što upozorava na iznimno lošu kvalitetu. S pitanjem kako riješiti problem s onečišćenim zrakom, članovi građanske inicijative Stop Viuš otišli su na sastanak u Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije. Na sastanku s predstavnicima ministarstva dogovoreno je da će Ministarstvo zaštite okoliša i energetske tranzicije pokrenuti službenu inicijativu prema nadležnim ministarstvima za provedbu mjera iz akcijskog plana za poboljšanje kvalitete zraka, koja se odnosi na izmještanje naplatnih kućica i ograničavanje brzine na autocesti A3 na području grada Slavonskog Broda, te izmještanje graničnog prijelaza Slavonski Brod-Bosanski Brod. A tijekom idućeg tjedna, dakle na medijskoj konferenciji, predstavit ću nove prijedloge mjera za rješavanje problema zagađenja u Slavonskom Brodu. Niz od tri uzastopne teške utakmice koje su imali odbojkaši Marsonije završio je s utakmicom protiv Zagrebačke Mladosti. Na kraju je bilo 3-0 za goste. Domaći su pokušavali, no protiv aktualnih prvaka bilo je teško igrati. Nakon 6 kola odbojkaši Marsonije na polovičnom su učinku od 3 pobjede i 3 poraza. Taj negativan niz Brođani žele prekinuti u sljedećem kolu, kada ih 23. ili 24. ovog mjeseca očekuje gostovanje u Rovinju kod ekipe koja za sada ima 2 pobjede i 4 poraza. Njihova možda najbolja utakmica do sad, baš su dobro odigrali. Mi se smo dobro pripremali, ali ipak to je Mladost, najbolji klub u Hrvatskoj. Teško je bilo da ćemo pobijediti, ali nadali smo se bar tu da će biti malo više teže, ali dobro, evo, 3-0, prvi i treći set smo se. Veći dio dana prevladavaće oblačno, lokalno može pasti i slaba kiša. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Najniža temperatura bit će 2, najviša dnevna 5 celzijevih stupnjeva. To je bilo sve u vijestima. Hvala što ste bili s nama. Ostanite uz program Slavonsko-brodske televizije.